Usred pakla mržnete, nema sunca da nam sja, ko buniluje sve, na nas idu sile zla. Onda Guido kaže, but there is just one thing, you don't understand, yeah, yeah, no time for tears, put the bow in it, the bow in it. Come on! Ovo nisam doživjela, uopće se nisam upjela. Mi tražimo sve. Slobodu i mi. Ja više nemam glasa. Ja sam prehlađena. Ja ću reći pod kojom ste vi mene temperaturom tjerali da ja pjevam. To je strašno. Za neki dokumentarac koji bi bil kad, za 3-4 godine. Eto, što se, Bože sveti. Dobro večer, domovino. Dobro večer, Hrvatska. Od Iloka, Vukovara, Osijeka i Pakraca do Dubrovnika, Gospića i Karlovca. Dobro večer, ranjena, ali nepokorena lijepa naša. U našim emisijama imali ste prilike čuti mnoge nove, ali isto tako prepoznati i stihove i glazbu nekih starih domoljubnih pjesama. I za večera smo pripremili neke nove pjesme, ali i neke od onih koji ste već imali prilike čuti i vidjeti u našim proteklim emisijama. Pa neka nas pjesma i vodi i bodri. Zagrepčani. Evo nas i mene i mojih prijatelja. Među vama, iz vas, iz vaših duša smo poizašli i želimo da budemo izraz vašeg raspoloženja. Zajedno smo stvorili novu demokratsku Hrvatsku, zajedno je gradimo. Večeras nećemo držati političke govore, veselimo se danas, a sutra pođemo nadat i gradimo svoju sretniju Hrvatsku. Živjeli, evo vam zabavu. Ojmo te, Franjo, ti hrvatski rode, ti svoj narod vodiš do slobode. 30. svibnja naš je dan, proslavimo veselju naš rođen dan. Okay. Živi ti to, čovjek drug. Srebrna krila. Mi smo s Titom, a put je dug. Živi ti to, ko bedem jak. Ja mislim da je popularna glazba na ovim prostorima uvijek bila politička.
raste cvijet. Mi smo s Titom i čitav svijet. U katalozima se može vidjeti da je Jugoton isto izdao, ajmo reći, partizansku glazbu, pjesme o Titu, pjesme o partiji. Znam da pripadam mnoštvu koje voli lijepu našu domovinu i kad ne udara u sva zvona. Znamo da je ona i junačka i mila, jer kako bi na svojim leđima iznijela slavnu, a ponekad i surovu prošlost koju joj je namijenila sudbina od postanka. Bili smo i ostali umni i pjesmoviti i hrabri i gostoprimni. Iz zemlje smo čestiti Hrvata i neka to ostane za navijek. Hvala. 71. Ja sam pripremila snimiti jednu LP ploču sa domoljubnim pjesmama. Onda su zabranili tu ideju, nije im se svidjelo. 71. vele da je to na crnoj listi svaka ta domoljubna pjesma, a naročito Vila Velebita. Živila premila, neki pjevaju Slobodna Hrvatska. Ali ne, to se pjeva tako. Da li je srpska pjesma se mogla pjevati prije 91. Da li se ikako nacionalno obojena pjesma? Ne. Ne, nije ni jedna nacionalna obojana, jedino jugoslavenska. Jeste vi imali kakve neugodnosti prije 90? Ne, nisam. Ja sam točno znala gdje sam mogla pjevati tu pjesmu. Gdje? Izvan naših granica. Moram izraziti svoju veliku radost što se pridružujem ovom lijepom ambijentu i što vam mogu hrvatskom pjesmom pozdraviti. Je teže pjevati te domoljubne pjesme, mislim, trebalo se paziti jer nije se nikada znalo kako će reagirati policija, kako će reagirati vlast. Sati i 5 minuta u Ljubljani prestalo je kucati veliko srce predsjednika naše Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije i predsjednika predsjedništva Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, predsjednika Saveza komunista Jugoslavije, maršala Jugoslavije i vrhovnog komandanta oružanih snaga Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije Josipa Broza Tita. Teška bol i duboka tuga potresa radničku klasu, narode i narodnosti naše zemlje, svakog našeg čovjeka, radnika, vojnika i ratnog druga, seljaka, intelektualca, svakog stvaraoca, pionira i omladinca, djevojku i majku. Thank you.
krenulo je već sa nekim, recimo, ako ćemo se sjetiti, ono najvećeg benda te države, bivše Jugoslavije, Bijelog dugmeta. Oni su već tamo negdje od 86. Krenuli u neku političku priču. Zadnji album je počeo sa stihovima "Ako se sutra zarati", a završio sa prilično neobičnom kombinacijom službene hrvatske i neslužbene srpske himne, koje su bile smještene u istu pjesmu. Lijepa naša domovino, o junačka zemljo mila, tamo daleko, tamo daleko, tamo daleko, daleko od mora. Koncem 80-ih golema je produkcija sa srpske strane pjesama posvećenih Kosovu, posvećenih Srbiji i tako dalje. Činjenica je da su, dakle, ti ultratekstovi desni ili nacionalistički, šovinistički, da, krenuli upravo iz područja novokomponirane narodne glazbe. Ali dobro, to kažemo, ona je bila u tom trenutku, kako bih rekao, ona je inače imala tu tendenciju ono nastajanja po narudžbi. Desetih počinju politička previranja u bivšoj Jugoslaviji i u Srbiji, dolazak Miloševića na vlast, i ta glazba koja je u tom trenutku već bila popularna, zato što je popularna, bila je onda i dobar način da za odašiljanje poruka masama, potrebnim nas masama, biračima ili kasnije vojnicima mobiliziranim. Dakle, zašto baš kozna... Jer su popularni, jer najveći broj ljudi ih sluša. Nećeš ići kroz nešto što mali broj ljudi koristi. Trebaš masu, jel tako? Trebaš masu ovih birača, masu ljudi koji će ti odobravati, koji će glasati za tebe na izborima i koji će kasnije ići u rat. Trebaš masu. Kako ćeš do mase? Ako ideš kroz glazbu. Koju glazbu najviše ljudi sluša? Reci, pa dobro, ja sam ti umoran više o pričanju o ruži Hrvatskoj i o tome, jer sam to napisao svoju mamu i to, ono, pokoj, to i to. Pa malo sam naš, ono, više i umoran od te priče, tako da nemam više tu šta više ni dodat, ni ti oduzet, napisao za svoju materi i to je tako. Stanje, mislim da nije imala nikakve izravne političke konotacije. Bila je jedna rock balada naslonjena na neke U2 ili Marka Knopflera, ali u svakom slučaju nije bila rađena s umišljajem. Međutim, vrijeme i kontekst su od nje napravili nešto potpuno drugo. Napravili su zapravo prvu legalnu rock inačicu, ne znam, Ustani Bani i svim tim budnicama iz prošlog stoljeća. Bilo je to godine 903. Na
mi smo kao i svi zapravo pratili tu dnevnu politiku i u jednom času kad su Srbi poveli medijski rat protiv Hrvatske, mi smo naravno vidjeli šta se događa i jedini način kako smo mogli odgovoriti je bio taj da snimimo, obzirom da se bavimo glazbom, da snimimo hrvatske domoljubne pjesme i da na taj način budimo hrvatsku nacionalnu svijest. Kome sam prodao, kak je to bila privatna nagrada, kome sam prodao prve primjerke te kazete? HDZ-u. I onda su oni kupili ne znam koliko tisuća komada i dilali to ono, po svijetu, još to nisu mogli. Dakle, ne. U inozemstvu su nosili Kanada, Amerika, Australija i tako. Ne želimo ništa drugo nego to da hrvatska mladež, da hrvatski ljudi mogu jednostavno osjećati se kao svoji na svome, da mogu jednostavno pjevati slobodno svoje pjesme, nedužne pjesme kao što je Marjane Marjane. U 1990. Tuđman i HDZ pozivaju iseljenike na povratak. To je bila strategija. Jedna od temeljnih odrednica osnutka i razvoja države je bio povratak iseljenika i prije svega iseljeničkog kapitala kojim bi država stala na svoje noge. Pjevači u tome igraju ključnu ulogu i stavljaju se u službu glasnogovornika državne politike. Tražio sam dugoprotnu grudu, svoju ljubav u tuđini pio. Ali srce nije htjelo drugu, o tebi sam Kroacijo snio. Lijepa moja, dočekaj me sada, kad su prošli oni dani grubi. Ne nosim ti ni srebra ni zlata, samo srce... To je neopisiv moment. Vraćat se na hrvatsku grudu nakon toliko vremena i ne odat počast poljubcem zemlji koja me rodila, koja mi dala sve. Hvala tebi, zemljo moja, hvala tebi što mi ljubav vrati, sad sam opet svoj na svome, svoj na svome. Ovo se još nije nikada vidjelo. Živjela Hrvatska demokratska zajednica. Živio njen predsjednik dr. Franjo Tuđman. Živjela slobodna i suverena Hrvatska. I naravno da onda smo mi ponekad njima trebali, kad su neki javni skupovi, da se nešto odsvira i
ili, kažem, u rezidenciji na Pantovčaku ili u kasarni nekoj kad je Tuđman dolazio, pa onda posle toga je bila fešta, pa se svirao. I bilo je puno situacija gdje smo svirali, pa to je isti put, mislim. Na istoj ideji smo bili. Kad su zvali, platili su. Tako da je to sve čisto. Ukrajini pravoslavne sveće nikad niko ugasiti neće, dok je Srba i krajine biće, još rađe u majke obiliće. Proliće leto 90. i prve otvorene sukobe Hrvatske i srpske strane u SAO Krajini obilježava i rat putem radio valova. Naobi voditelj na Radio Kninu stao i uskliknuo ni milimetra, želeći tako dodatno još pojačati borbu za srpsku stvar. Dakle, ne samo da se Tuđmanu i Hrvatskoj ne da ni metra otadžbine kralja Petra, dakle srpskog prostora, nego ni milimetra. Hrvatsko vrhovništvo činilo je i čini sve da svoju punu suverenost i punu samostalnost postignemo demokratskim načinom, bez žrtava. Ali znamo da ćete vi i da će čitav hrvatski narod ustati na noge kao jedan ako će tu slobodu, tu demokraciju i tu suverenost trebati braniti. Tu je bio mimohod, znači prvo okupljanje hrvatske policije i hrvatske vojske na ovom prostoru. Kad sam ja vidio te hrvatske odore, pa policijske odore, mene je to toliko dojmilo da ja jednostavno, ne znam, kad sam došao doma, meni se cijelu noć vrtio film. Ja nisam mogao zaspati. Ne bi mi niko vjerovao kako to čovjeku dođe, takva inspiracija. Jer ja u životu prije toga sam napisao možda 3 teksta. Znači ja sam više glazbu bio kompozitor, više, ali što se tiče tekstova nikad nisam previše obraćao pažnju. I uzeo sam kemijsku olovku, komad papira i nakon 5 minuta pjesma je bila napisana. Mi smo garda Hrvatska, srca sumna i junačka, niko se ne bojimo, zemlju svoju. Isto kao da izađete na binu, političar i kaže ajmo srušiti Jugoslaviju i idemo stvoriti našu Hrvatsku. Ja sam to pjesmom radio. Ali ja kažem da je to meni Bog poslao. Znači ja sam bio namijenjen da ja otpijem tu pjesmu. To ne da sam ja možda to i želio, ali jednostavno je bilo suđeno da to moram prihvatiti. Ja sam to prihvatio, ja sam to otpjevao. Nakon, evo, možda 2-3 mjeseca počeo je rat u Hrvatskoj u to vrijeme. U ne. U ratu sam samo malo koji foršpil, ono što bi rekli harmonikaš, to je kratki rafal, dugi rafal, osa RPG i to je bila muzika. U ratu. Nije mi bilo tad do sviranja i do pjevanja. 7. listopada Hrvatska će i formalno pokrenuti postupak ostvarenja svoje nezavisne i suverene države za koju su se građani Hrvatske na referendumu opredijelili. U ime toga dana mira i slobode koji sami svi mi zajedno moramo izboriti, puštamo vam našu pjesmicu koju smo vam, sjećate li se, već pustili prvi put u lipnju ove godine. Zbogom Jugoslavijo. Zbogom Jugoslavijo, papirnati zmaju, tiranija tvoja primakla se kraju. Istaklo ti vrijeme, kulo
Sestre Hrvatice i braćo Hrvati. I svi vi ostali koji volite Hrvatsku i koji ste ovdje s nama večeras. Dobro nam došli. Nek se čuje do Beograda! I do Haga nek se čuje svuda. Hrvatska će biti slobodna, jer mi tako hoćemo. Ovaj koncert večeras, svi pjevači su ovdje koji vole Hrvatsku. I ja ću na početku zamoliti da dođe čovjek koji je prvi puta rekao Europi Stop the war in Croatia. Od uvijek je on bio takav. Tomislav Ivčić. Pjesma nastala vrlo jednostavno, dok se mnogi koji su kasnije pisali pjesme kupali po moru. Ja sam u Zagrebu živio, samo kako se može živjeti, pun briga, pun šokova, bez ikakve volje za radošću. I smatrao sam da mi je dužnost meni kao umjetniku nešto stvoriti. Stop the War in Croatia je krenula svjesna promocija glazbe koja se bavi hrvatskim idejama i koja je dakle politički korektna za taj trenutak, jer je to već pjesma koja je dakle u ljeto 91. promovirana direktno u glavnom dnevniku Hrvatske televizije. Poštovani gledatelji, dobra večer. Bio je to spot Zaustavite rat u Hrvatskoj koji je danas poslan u Europu. A prekid vatre u Hrvatskoj ne poštuje se i dalje traje učestali i nenajavljeni pokreti vojske. Hrvatska se može braniti svakom gestom, svakim trenutkom, svakom misli, molitvom. Hrvatska se brani svime što je ponosno, svime što ne čini zlo. Hrvatska se pjesmom može braniti, ali se ne može obraniti. Please stop the war in Croatia. Now, now, now. To je zapravo početak nekog vrlo konkretnog propagandnog rata koji je na koncu, čini mi se, Hrvatska televizija dobila puno prije nego što je Hrvatska vojska dobila ovaj pravi rat. Jer se vrlo brzo tada program HTV-a svodi na izvještaje s ratišta, vijesti i nebrojenu količinu domoljubnih pjesama. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobro večer, u stvari večer. Ja sam sa svojom Uničicom došla. Ona ima jednu želju da bi otpjevala pjesmu našim gardistima na ratištu. Mir, mir, mir do neba, braći i sestrama. Pozdravljam svoje najbliže roditelje, djevojku, prijatelje i ostale koji mi znaju. Što djevojka radi sa tebe? Nema već dugo? Pa mjesec dana nisam bio kod kuća. Nadam se da mi čeka. I mi se također nadam. Kako se zove djevojka? Snježana. Snježana, čekaj. Hrabro hrvatskog vojnika se uvijek isplati čekati. Osobna želja bi mogla biti... A bogamo. A beogradski druže ova pjesma. Dobro. E moj druže beogradski. Da, da, da. Jura Stublić. E, točno. Beogradski, sreće
ostati, pa ćeš nama zapucati. Nastavljamo s vašim porukama. Dobro jutro, Vinkovci. Dobro jutro. Evo ovdje Željko. Željko, dobro jutro. Dobro jutro. Šta ima Željko? Tužno. Da čujemo. Recite. Ovako, jedna molba. Da? Danas, ja sam gardista, koji sada privremeno dobije samo jedan dan da odmori. Jer izgubio je dva čovjeka u roku dva dana. Juče mi je poginuo jedan čovjek iz odeljenja. I danas mi je poginuo zapovjednik. Pa ako može, jedna stvar za njegovu dušu, koju on volio tako slušati u našim ono, mirnim vremenima, mislim ono, dva, tri sata noći tako. Recite. Hrvatine. Hrvatine. Jugovojska porazna, Hrvatska će dobiti, usa nas su svetinje, a s njima su prokletinje. Meni je prijatelj koji nije uopće bio vojnik, nego bio civil u Zadru, tad poginuo, zbilja u svom dvorištu, ono, jednog jutra, bez veze, od komada tenkovske granate. I tak, i onda vidiš da je to ozbiljno i zbilja se neki mrak totalni uvuko. I ovaj, čuj, u tom trenutku ja sam pričao s jednim svojim friendom, koji je nešto rekao, pa horizont, naš horizont je front, ne. Nemamo više horizont, sve je front, jer Hrvatska je tad bila okupirana. I to me inspirirao, me taj stih od tog mog prijatelja i onda smo napisali stvar koja se zvala Hrvatska mora pobjediti za slobodu. Jebi ga, zaborav sam, nisam dobro. Naš horizont. Ja mislim da je to naša jedina prava politička pjesma i nastala je zbilja u ekstremnim uvjetima. I bila je vrlo žestoka. Šta znači politička stvar? Da je... Politička stvar znači da si ju napisao zbilja u nekakvom, mislim, političkom ratnom smjeru. Smo napravili tu pjesmu zato kaj smo desničari, fašisti ili neke. Napravili smo jer to bila iskrena reakcija na stvari koje su se tada dešavale oko nas. A vjerujte, ko nije to doživio, nikad neće shvatiti kakav je to užas. Jedna lijepa glazbena želja za mene i sve branitelje. I za vas, naravno. Jedna lijepa domoljubna pjesma. Pa ne znam kako se zovu sad sve na pamet. Pa pjevajte ju. Može ova od Vlade Kočiša, Zeca. Hvala lijepo. Hvala. Reći ću vam samo još jednu stvar, zapamtite Vukovar. Pa jedino takve pjesme su i bile u eteru. Dakle, nisi mogao napisati neku ljubavnu stvar i... Mogao si ti napisati bilo kakvu pjesmu si mogao i želio, ali... ne znam gdje bi ju vrtio, ne? Na televiziju sigurno nisi mogao vrtiti. Pa ja mislim da ne, pa tada je išao samo taj program gdje se non stop ti spotovi tog tipa vrtili i vijesti. I za kraj dnevnika još jedan spot posvećen borbi Hrvatske za slobodu. Pjesmu Hrvatskoj gardi pjevaju Ivo Fabijan, Ljerka Palatinuš i Vera Svoboda. Doviđenja u drugom dnevniku. Kad prođe rat i zvijeri odu, pa ja mislim da je pjesma jako
bila ozbiljna i vrlo važna u to vrijeme. Isto kao i borba. Mi smo se borili pjesmom koji smo znali i mogli. Kreni gardo, bandu gazi, Hrvatska se krvlju brani. Što nam pjesma znači u ovim teškim trenucima? Pa ja mislim da nas pjesma u ovim teškim trenucima može malo ohrabrit, ojačat i dat nam još više volje i želje da oslobodimo našu Hrvatsku. Netko trebao sada, kako bih vam rekla, razmišljati o tome kako će upregnuti politiku, odnosno glazbu u svoje političko viđenje. To se događalo automatski. Pokraj one najljepše naše, lijepe naše, naše himne s kojom su mnogi umirali, moleći je, a ne pjevajući, čini nam se da je ova pjesma, Bože čuvaj Hrvatsku, nešto što bi je, da nemamo lijepe naše, moglo zamijeniti. Pozivam vas da prihvatite prijedlog predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, gospodina doktora Franje Tuđmana, da od danas Bože čuvaj Hrvatsku bude himna Hrvatske demokratske zajednice. A sada ćemo prije nego se raziđemo, umjesto himne Lijepa naša, pjevati pjesmu Pa vi koji znate, pridružite se toj pjesmi svojim glasom i svojim pjevanjem. Bože, čuvaj Hrvatsku. Su imali inicijativu autor i izvođač koji su dolazili u nepreglednom broju. A toga, ne bi došli da HTV-u nije bilo stalo do pjesme? Ma normalno, mi smo to sve financirali, pa i zato jer smo procijenili isto ovo kad kažete šta je sastavni dio tog dizamora. Po reakciji gledalca, ljudi su zvali, znate, mi smo imali 24 sata službu na raznim mjestima gdje su ljudi zvali, neki joj, bravo, dajte te spod, vidjeli smo da to narod voli. Dakle, opet se vraćamo ono, u funkciji ne javne televizije, nego u funkciji gledatelja. Narod je to htio i koje god došlo da je iti malo vrijedilo, mi smo to snimili, financirali, dali, objavili i tako dalje. Kada smo u ovim teškim vremenima zajedno, a moramo biti zajedno, lijepo je čuti poneku novu pjesmu. Pjesma nam postaje prijatelj, uz nju je lakše, ona nas bodri. E pa, poslušajmo sada nekoliko novih pjesama i jednu poznatu, ali u novoj izvedbi. Ne dirajte mi večeras u spomenu u meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Ja sam inače htio ići u rat, ne pa ono, kao dragovoljac, ali su me, nisu me htjeli primiti. Jer ti misliš da je to kao vojština, da ćeš ti doći sad pa dva pištolja nešto riješiti, idi doma piši pjesme, neko drugi će to odraditi koji ne zna ovo što ti znaš, ne? Za mir dok ratne vatre pamte. Gledam stvarno, zar je to naša mladost? Mržnja, smrt, zamijenju ljubav i radost. Dosta je rata, dižem svoj glas svijetu da čuje molitvu svih nas. Jer mnogo žrtava palo je već dok avioni siju bombe, svijetu put čuje riječ. Jebi ga.
vjeruješ da nešto, da će neko čut te, ono, tebe u smislu da, da ćeš riješiti problem rata, ali na kraju se sve svede da, da, da si jednostavno... A bio nekakva moralna podrška, jer nije, nije sve u mecima i oružju naš i moral treba održavati. Ja nisam išao u rat zato što nisam odslužio ondašnju JNA. Dakle, išli su oni koji su se dobrovoljno javili i oni koji su služili. A kao, budući nisam u životu držao pušku, ovoga, osim ono, sa srednjom školom streljanja, onda mislim da ne bi bio ovoga, pogodan materijal za, za ono, biti Rambo ili nešto. Prije bi bio topovsko meso, ja sam se pronašao u ovoj priči, kao i većina mojih kolega, mi smo bili tu. I nekako, kroz tu formiranu četu umjetnika, mi smo na svoj način davali obol ratu. Neće nam dušman naš podupleti, o sveti vlago, ti nas štiti. Iz dana u dan, iz vijeka u vijek, idemo svi, o sveti vlago, molitve. Je moja vojna iskaznica iz 92. godine koju smo znali mi koji smo je dobili jasno skrivati kad smo išli preblizu tim položajima njihovim jer su oni jasno znali sve što se događa i gdje mi pjevamo, onda su rekli evo ovi ustaški pevači došli, a nismo bili ustaški, bili smo normalno hrvatski. I nikakvog straha, ničeg, zaista nikakvog straha. Ovaj kaže, joj, šofer, evo idemo kroz paštete, pa idemo, gledamo, onako, paštete, a to je, to su one bombe, kad i nagaziš, može se slikat poslije. Mogla sam izgubit ruku, nogu, ne daj Bože, ali evo, šta ja znam, valjda me čuva nešto od ozgo. Ovo je naša pjesma, pjevaj moja i svi, ovo je naša zemlja, ne da moje mi. Za Hrvatsku, za Hrvatsku, čuvao je Bog. Za Hrvatsku, za Hrvatsku, i za dragog Bog. Za Hrvatsku, za Hrvatsku, i sinove njene, kuca srce jedne, zaljubljene žene. Dakle, puno, puno zahvalnica sam dobila, ja mislim možda najviše od svih pjevača, da ne bi bila lažno skromna, ali to je istina. Za osobni doprinos kojim ste diljem ratišta za oslobođenje Lijepe naše, za svesrdnu i nesebičnu pomoć u radu i ostvarenju ciljeva, kao dragocjen doprinos stvaranju Hrvatske vojske u najtežim ratnim okolnostima. Ma teško je uopće o tome govoriti, to su strašni trenuci i nije to ni lako. Nije to ni lako uopće doći među njih ranjene. Recimo kad sam pjevala ranjenicima u Varaždinskim Toplicama, čuj, dođu ti ljudi, išli smo po sobama, ja i harmonikaš, dođemo čovjeku koji nema ni ruke, ni noge, samo trup i glavu i sad ti trebaš ostati miran i veseo, prenijeti mu jednu radost. A misliš se šta mogu, međutim ti počneš pjevati, on je ozaren, vidiš mu u očima da je sretan. Pa to se ne može uopće novcima platiti. As the whole world must be aware, Serbia and Croatia and Yugoslavia are currently at war. A group of film students from one side of this battle in Zagreb, Croatia, have decided to create a music video called Croatia in Flame to express their feelings about the current situation. Montastroy Theatre uses art as a weapon.
In this time, when Croatia is in flames, suffering, bleeding, humiliated, under the aggression, we fight for freedom with the art. Ono što smo mi radili, ili što sam ja tad radio, je bio agitprop, tu uopće nema nikakve dileme. Croatia is in flames, our only motherland. Frightened, suffering, bleeding, humiliated, desperate, in pain. There's no time to hesitate, no time to waste. Take the arms, join your hands, attack is the best defense. Ja ne znam, smo se borili za Hrvatsku, koliko ja sam moguće da smo se borili da nas neko ne zgazi. To je moj bio osjećaj, da ja nisam imao tu toliko čak ni potrebu da mi sad moramo imati samostalnu i ne znam kakvu Hrvatsku. Nije to moj tisućljetni san sigurno bio. Još uvijek smo mi svi pod kapom i tog rata i odrastanja rata koji nije bio sad ovdje konkretan, ali bio prisutan cijelo vrijeme. Znači, na neki način smo odrasli pod psihičkim pritiskom ratovanja. Ne, to utjecalo na čitavu generaciju. Pozdrav dnevnika, još jedna pjesma posvećena borbi Hrvatske za slobodu autora Zrinka Tutića i Rajka Dujmića. Svakog dana mislim na tebe. Slušam vijesti, brojim korake. Ne mirjem u srcima. Ima samo jedna istina. Svaka zvijezda sija za tebe. Kamen puca, pjesma putuje. Tisuću generacija noć će se spava. Cijeli svijet je sada. Bila je upravo ta ideja da sve generacije, sve vrste glazbe, kada je riječ o pop glazbi, da zastupimo, na neki način napravimo taj jedan presjek. Ovo je režija. Tu su bila vrata, ogromno, i mi smo tu bili, mi koji smo radili. A kompletna ekipa je bila dole. I kako je bilo 158, koliko već, 160 ljudi, onda možeš misliti koja je to bila gužva. Mislim, tamo ima naš, ne znam, od Akija Rahimovskog, pa da ne znam, tako on je Makedonac čovjek. Isto pjeva da je ovo njegova domovina. Je li to Srba? Je. Rekli su mi za jednog, pa kaže, ti si njega stavio da on pjeva dva puta, naši neki ljudi. Ja sam rekao, dobro, pošto sam sad rekao da je on Srbin, onda znaš šta, sad mi je zao što ga nisam stavio tri puta. Ako je već ta neka brojka važna njima. To je bilo vrijeme koje je zapravo bilo jako ružno na neki način. Brojala su se svima krvna zrnca, grijesi iz prošlosti, čeprkalo se po dosjeima. Znam da su i u Globusu bile nekakve kombinacije i priče tko je radio svojedobno za UDBA, tko nije, tko je imao uspjeh u doba Jugoslavije i zašto, koga su tražili po turnejama u Sovjetskom savezu ili Istočnoj Njemačkoj, ali koga ne. Prema tome, sve to je ulazilo u obzir, to je isto bila nekakva filter i selekcija nekih ljudi koji su dobili zeleno svjetlo da pjevaju i snime taj spot i nekih drugih koji možda i nisu. Moja domovina je obrana protiv primitivizma. U kojem smislu? Pa znaš šta, primitivizam je, da Bog da ti bio sjajan umjetnik i sve to skupa, ali nek ide ovi naš koji ne zna. Kako nek ide? Ko je tebi,
ko je tebi u glavi tvojoj uopće rekao da ćeš ti biti arbitar i postavljat koga ćeš ti postavljat i kako ćeš postavljat. Jer jedan broj njih pomislio da sad više ne vrijede normalni razlozi, a to je talent, emocija, energija, transfer prema publici. E pa moja domovina se čuvala i taj kafe. Naravno, u ratovima Band 8 je, na primjer, jedna takva formacija, nešto što je jako važno. I tu se u Hrvatskoj je bilo isto puno takvih primjera. Postoje ne samo nacionalni Band 8, nego Rijeka, Zadar, dakle različiti gradovi su imali svoje. Šibeniče grade herojski, to je ime svijetom zlobi, postao si simbol hrabrosti, slobode i časti. Zajedno, to nas može spriječiti. Stanimo, da obedem ljubavi. Domovino najdraža, molimo za mir, molimo za mir i dobro, molimo za mir u svim srcima. Postali su Band-Aidovi također po zanimanjima. Recimo, Franjevci su imali svoje. Po glazbenim žanrovima, recimo funk. Mi imamo ritam ljubavi, domovinu čuje. Ritam ljubavi, aj, podniki glas. Ritam ljubavi, jačih je od svega. Ritam ljubavi. Bilo je puno toga i to je naprosto jedan način koji pokazuje kako glazba može pomoći da ljudi nekako stupe zajedno jedan s drugim, izraze nešto što osjećaju da treba izraziti. Sada je glazba medij koji naravno može biti i zlorabljen. Ja bi uvijek kažem, glazba je sredstvo. Sredstvo koje se može upotrijebiti i u pozitivnom i u negativnom smislu. A često puta je to ili pozitivno ili negativno ovisi o tome tko o tome sudi. Nisu nam ih htjeli baš puštati na radiju i neću reći da je bila zabranjena pjesma, jer nije bila zabranjena, jer ipak je ona doprla do svih, nego jednostavno je bila kao neka, sad to je za vrijeme Drugog svjetskog rata, pa ovo, pa ono, pa ne znam i tako dalje. Nešto je bilo jako oko toga sve obavijeno velom tajne. Međutim, ja sam bila uporna, jer ta pjesma je zapravo i za vrijeme Drugog svjetskog rata bila pjesma svih vojnika u cijelom svijetu. Marlene Dietrich ju je pjevala saveznim vojnicima, koja je emigrirala iz Njemačke pred Hitlerovim režimom. Onda smo mi to probali nešto s time, međutim smo odmah u startu doživjeli napad, jer da je to fašizam u vrijeme kada su se ustaški pozdravi normalno tolerirali,
kada se za najozbiljnije od vrha vlasti pa na niže pokušalo reafirmirati Endehaziju. I onda smo je počeli plasirati tako da smo je davali dečkima koji su se vraćali na frontu u svoje jedinice. I na taj jedan najprizemniji način se kapilarno ta pjesma počela širiti po hrvatskim frontovima. I našu pjesmu čut će svi, jer Hrvatska, to svi smo mi, nek ljubav pobjedi, nek ljubav pobjedi. Ja imam jednu informaciju. Radio 101 u Sunji. Tamo oni puštaju sve što se da puštati. Naravno, puštaju i ovaj vaš spot. I rekli su mi ovako, veli, to kad se pusti dole, ja mislim da ti dečki koji to slušaju po rovovima, da ovako su rekli, da bi otišli do Beograda kad bi se pustili. Kako vi gledate na tu informaciju? Mislim, to je sad... Tako je jedna zanimljiva informacija za koju se nadamo da će se ostavati. Dass wir uns mit allem Nachdruck dafür einsetzen, dass diejenigen Republiken in Jugoslawien, die ihr Selbstbestimmungsrecht ausüben wollen, auch anerkannt werden bei diesem Willen zur Unabhängigkeit. Naime, u trenutku kad je Njemačka priznala Hrvatsku, sad je trebalo iskazati zahvalnost toj zemlji. I naravno, ponovno su se neki glazbenici okupili i desio im se klik i rekao, sad mi moramo napisati pjesmu. Danke Deutschland, meine Seele brennt. Danke Deutschland, für das lieb Geschenk. Meine Träume, Herz und Liebe, lass ich in mein Land. Televizija Beograd ne odustaje od demonizacije hrvatskog htijenja za samostalnošću. Pogledajte kako je slikovno ukrasila jednu dobronamjernu pjesmu iz naših studija. Danke Deutschland, vielen Dank, wir sind jetzt nicht allein. Wir ahnen unser Glück, Menschen freuen sich, Rosen ist schon da, auch für mich und dich. Und die Hoffnung kommt. Što kazati na ovu papazijaniju? Naš jedini odgovor je opet pjesma. Kad je počeo rat u mome selu, pogotovo prijavio sam se kao dragovoljac, uzeo sam gitaru, četnici me naljutili i napisao pjesmu. Jedina pjesma koja je mogla poslužiti kao buntovni poklič da će Hrvatska biti pobjednik, jer ona, kažem opet u svojoj naivnosti, prijeti, stići će vas naša ruka i u Srbiji. Dakle, u tom trenutku kad su svi bijesni zbog tog rata koji je počeo, dakle, ta pjesma nudi ono što doista cijeloj naciji treba. Pjesme bili su Čujte Baljci Milovići. Ti Baljci, to je srpsko selo koje je od povijesti uvijek ugrožavalo onaj dio nas gore. I meni je moj dida pričao, on je bio isto tako hrvatski vojnik, i on je meni pričao da su ti mještani tog sela
srpskog sela uvijek pokušavali zauzeti taj dio, zapaliti i ugroziti stanovništvo. Nisu uspjeli, pa tako sam i pismo spomenuo, niste ni prijedniti ćete sada. Tu je zapravo bila žuta podmornica, a ujedno i zapovjedništvo 3. bojne 160. brigade. Ljudima je trebalo nešto više od oružja u rukama, više od, ne znam, punog želuca, toplih čizama. Trebalo im je nešto što će im podići moral, uzvisiti sve ono dobro i pozitivno Hrvatsko, a uniziti sve ovo trulo i loše što je dolazilo sa istoka i sa željom da pokori naš grad. Kad gledaš bojom Mika Glavaša, tamo usred našeg starog carvaša, ti ćeš da pobjegneš ili ćeš da zalegneš, će do glupane, će do glupane, će do majmune. Čuti bradu ja, da nam nije onog na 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 na, bili bi mi sada već do Zemuna. Ali je to bilo dobro ono vrijeme, ljudi su se smijali, tražili su to na bis, tu stvar smo znali pustiti po 10 puta u jednoj emisiji, ali to je bilo to vrijeme, tako je bilo. Kad god bi je ono svirali, kad god oni čuli, pa tu je odmah palo ono granata hrpu. Ispalili bi valjda sve što imaju po nama. Tukle su i po gradu, ono, nemilice. Baš smo i živcirali ono s tom pjesmom. Ne znam, to je jedan način da im napakostima. Pošto ne smijemo pucati ni iz malih, ni iz velikih kalibara, pa ako ih bar možemo pjesmom malo, da tako kažem, iznervirati, onda smo to i napravili. Ja sam pričao sa školskim kolegama, ono, koji su bili na onoj strani. I ono, krvi ću da ti se napijem kad uđem u Osijek. Ono, ja njemu jebe mater, on meni i tako. I to je to bilo. I onda ja sam znao da postoje te neke malo onako žešće stvari, ali su ustaške provenijencije, ne? Iz Endehazije, tada su nastale, ne? Mlada vojska Hrvatska, oj Hrvati, oj junaci, korak ide za korakom, na juriš braćo, spustila se gusta magla. To su ustaške pjesme. A ja sam riječ ustaša zamijenio sa riječ Hrvat. To je prošlo jako dobro. I to je prošlo na televiziji. I to je bio odličan štos, ne? Hrvatski barja vodi na sve. To je ritam takav, kužiš, koji nosi ono, ritam koračnice. Pa nemoš sad valcer, napraviti valcer i sad to će biti stimulativno nekome ko čuči u rovu da ak treba krene u bitku. Pa naravno da neće, ne? Pa znaš da je Austrija davala vojsci prije bitaka bocu ruma, pol litre ruma, svaki vojnik dobio pol litre ruma, da dobije kuraž i malo da ide. A ovdje sam ja glazbom to uspio postići, valjda. No i onda dođemo do ovog, možemo reći, crnog tržišta. To je jedan takav primjer, ne? Nastala je jedna kompilacija, ne znam od koje je napravio, nema tu nikakvih podataka, zapravo što je napravljeno sam napravio sam. Dakle, niti tko je to snimao, gdje je to snimljeno, kada, zašto. Ili recimo ovo vidimo sa elementima iz Drugog svjetskog rata, pozivanjem dakle, na ustašku prošlost. Evo zore, evo dana, evo juri.
Kordunu grobo groba traži majka sina svoga. Često puta na ovim alternativnim kasetama možemo naći također i neke poruke koje ne biste mogli naći, recimo vokabular, dakle riječi kojih ne bi bilo u nekoj službenoj trgovini koje se prodaju. Ako je netko želio bio za mir, da, bile su kasete koje su pozivale na mir. Ako je netko želio rat, idemo sada nešto huškački, mogu je to isto naći, samo na drugom mjestu. Nikud idioti ne miruju. Uskoro bi trebali krenuti na turneju po Njemačkoj gdje će održati oko 5 koncerata. Nova ploča Glupost je neuništiva trebala bi se uskoro pojaviti na tržištu. Još samo kada bi se netko sjetio staviti ih kao predgrupu Ramonsima. Punk is not dead. Da što se režimu najgore moglo desiti, im se desiti da neka četvorka iz Pule okuplja pojma, nema nekakve ono, ljude koji ne misle režimski, razumiješ, jer ono, bilo je savršeno jasno, mi Hrvati smo prekrasni, a ovo sve ostalo je sva govna oko nas, ne? I taj obrazac je šljakao, međutim, kažem ti, došao si u poziciju da, ono, jebi ga, jedini koji su nešto stali braniti, ja bi danas volio da to nije tako. Jedno vrijeme sam čak tvrdio da si ljude slične nama mogao nabrojati na prste jedne ruke. Ja definitivno jebote ne mogu dvoje nabrojati. Osim Ferala i nas, ja ne vidim nikog. U muzičkom svijetu, nažalost, nikog. Ako je rock and roll postojao da pruži neki kurčevi otpor, onda ga pruži jebote čovječe. Ne, ono, niko ništa. A pjesma je 100 puta jača od minova cača, od prljavog rata, smrti i zla. Nikad nismo nikom toliko se divili, dok ste vi sve nas na bojištima štitili. O gardisti, rodila sam tebi sina, isto ko što davnija, rađale su majke za tebe. Dajem ti život, zemlja moja, i bit ću s tobom u dobro i u zlu. Podijelit s tobom sreću i tugu, Bog neka čuva. Mi smo bili u funkciji obrambenog rata Hrvatske. Srbi su bili u funkciji agresije. To je svaki ima pravo upotrebljavati svaka sredstva. I ta rečenica koju često citira naš bivši ravnatelj gospodin Vrdoljak, da je Lord Carrick to rekao da je Hrvatska uz ostalo pobjedila jer je Hrvatska televizija bolje funkcionira, apsolutno točno. Gospodine Vrhovniče, molim za dopuštenje za pokret mimohoda. Neka mimohod krene. Ko na tvrdoj stini svoju povijest piše, tom ne može niko prošlost da izbriše. Mi smo tu odavna, svi moraju znati, to je naša zemlja. President, Mr. General Secretary, Excellencies, ladies and gentlemen. The Croatian nation is one of the oldest nations in present-day Europe. It prides itself on written documents and records of its national and state identity
and of its belonging to West European civilization from the 7th century onwards. Na kamenu tvrdom o tom slova pišu od stoljeća sedmog. Tu Hrvati dišu. Nismo imali savjeta pomoću koji bi došli do svoje slobode i do svoje države. Sami smo morali donositi odluke da bismo stvorili Hrvatsku državu, da bismo je obranili i da bismo je gradili po svojoj volji. Mi moramo izgraditi ono što smo obećali ulazeći u borbu za Hrvatsku. Mi moramo stvoriti zemlju slobodnog tržišta, privatnog poduzetništva. Mi moramo iz svoje Hrvatske izgraditi zemlju napretka i blagostanja. Šta mi preostaje još da vam obećam? Vrijeme za grom je bila akcija koja je trebala osloboditi istočno Slavoniju. Naš kraj, ali. To je. Zato se pjesma zvala Vrijeme za grom. Mi smo im napravili moralnu podršku. Hej, pogledajte momke te, nek vam oči zapamte, prekaljene ratnike 131. Županjske. 131. Županjska brigada, imate na ovoj kazeti i logo, znači grb te brigade. Mi smo bili članovi pripadnici te iste, 131. Županjska. Možda sad kad neko sluša te tekstove, reče, vi ne volite ove, ali to je bila više, mi smo sebe našli krivca za našu situaciju, znači, mi smo došli u školu i nismo imali... Ne, našli, tu je on bio svakako, nismo ga morali tražiti, došao je uzeti tvoju kuću, oca, mater. Glazba je bila naš način izražavanja, znači, jedna je stvar bila puška, druga je stvar bila glazba, jel? Puška je bila ono u ruci, a glazba je bila u glavi. Ovaj koncert večeras jest koncert naše slave i neka bude spomen vitezovima koji su svoje živote, rane i krv ugradili u vječnost Hrvatske. Ova će pobjeda ostati zapamćena u povijesti hrvatskog i svjetskog ratovanja. Biće zlatnim slovima zapisano za sva vremena. Bio je i jest jedan narod, bila je i jest njegova vojska, bio je i jest jedan vođa koji su ostvarili snove naraštaja. I zavladala je u zemlji Hrvata blagostanje, mir i sloboda. Živjela Hrvatska! Oluja je kraj rata. Za nas.
mislim, više nije bilo smisla nikakoga. Sad, iako neki ljudi su upravo poslije rata počeli s domoljubnim pjesmama, oni i dalje peru po tom domoljublju. Nek peru, ja nemam niš protiv, ne. Ja sam pravo dok sam osjećao da trebam prati, ne. Sad više ne osjećam i gotovo, ne. To je gotova priča. U prigodi Dana državnosti i pete obljetnice samostalne, nezavisne i suverene države Hrvatske, predsjednik Republike Hrvatske, dr. Franjo Tuđman, donio je odluku o dodjeli odlikovanja Republike Hrvatske. Vera Svoboda, redom Danice Hrvatske, sliko Marka Marulića. Ja sam sretna i ponosna što sam za to sve dobila jednu veliku nagradu među prvim estradnim umjetnicima. Šta, zašto? Piši neko obrazloženje. Obrazloženje je to što sam puno pjevala i pomogla Hrvatskoj s pjesmom. Ponosan sam na to priznanje. To mi je nešto najveće u životu što sam. Posebno od pokojnog predsjednika Tuđmana koji je, ajmo reći, bio stvoritelj ove nove Hrvatske države. Sad su neki dobivali pjevači i od drugog predsjednika i od trećeg, ali ja mislim da je ovaj ratni put 90. godina, da je taj orden jako vrijedan. Znači, ima svoju težinu, svoju vrijednost. Da li bi ga ikad prodao? Ne. To se ne prodaje. To nema cijene. Dobila sam zlatnu značku kao prvi dragovoljac pjevač. Nažalost, morala sam je prodati jer sam bila u teškoj financijskoj krizi, da. Dobila sam zlatnu značku, baš od pravog zlata. Pa sam je prodala, ne mogu preživjeti. Čistiš i pereš stubište? Čistim, perem stubište, da, već jedno 10 godina. Misliš da me to treba biti sram? No, mislim pa ne. Bili su drugi sa puškom, ostali bez ruku, bez nogu, šta bi ja sad pričala, sam pjevala, mislim. Znate, tako to nije ništa čudno. Šta bi bilo čudno? Neko na početku karijere čistija, neko nekako. Ali sad kakva je situacija u Hrvatskoj, boga bi se bore ljudi da čiste. Znate kako? Kad vidim u kojoj sam zemlji danas, a što sam želio onda, onda to stvarno nema veze jedno s drugim. Što opet ne znači da ne bi ponovo radio taj spot. Ali mislim da smo mi onak se svi furali na nešto jako urbano, da će to biti, ne znam, nešto pozitivno, da ćemo... Niko nije previše razmišljao o kapitalizmu, ali nam se sviđalo neka estetika koja dolazi sa zapada, kao pa to može malo i drugačije nego što smo do tad znali. Ali velim to, ja nisam tad zamišljao zemlju u kojoj ljudi kopaju po kantama za smeće. Evo, to sigurno nisam zamišljao. Ja se tog iz djetinjstva i mladosti ne sjećam i onda mi je sad nevjerojatno živjeti u takvoj zemlji. Ako smo to tad radili za ovo, onda, ne znam, ja nisam. Čuj, razmišljanje 21-godišnjaka i čovjeka od 44 godine, znaš, pogotovo kad shvatiš kako svijet funkcionira i kako politika funkcionira, onda to danas... Danas da se dogodi slična stvar, ne bi mi palo ni na pamet da napišem bilo kako. Jednu notu. Mislim da ne bi niko išao pisati pjesmu. Zašto? Stvari se drugčije rješavaju danas. Nismo u stanju politiku promijeniti, kužiš, a kamoli ratna situacija. Svakog dana mislim na tebe. Slušam vijesti, brojim korake. Nemir je u srcima, a ljubav u nama. Ima samo jedna istina. Bože, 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 B
Sad me pitaj, bi li sad to napisao? Bi li sad napisao moju domovinu? Ne bi. Zašto? Zato što sam ljut. Ne bi im se dopala ova verzija. Ujebem ti, mater. Eto. Potrošišmo vrijeme, živote, muke. Da ne govorimo ljudima koji su poginuli, izgubili sve u životu. Šta smo napravili? Gdje smo 2014. 20 godina svoju državu imali. Šta se događa? Na svim razinama. Od tvog posla do mog posla do bilo kojeg posla. Šta je ovo? Pazi, ti si stvarao državu, ti si ono... Ti si išao poginuti za neku ideju, imao si neke ideale, pa to su ono velike stvari. Šta ovi danas, ono, ne znam, ono, kaki će kupiti mobitel, bolji ili lošiji, to mu je sve u životu, jebo ga mobitel, ono. Mislim, ono, naša generacija imala takvu privilegiju kakvu nisu imali ni moji pradjedovi, ni će imati vjerojatno ovaj, moja pravnučad, ono. Stvarno, ono, sam sretan čovjek što se toga tiče, ono, i što više vrijeme prolazi, bez obzira, ono, kolika sam budala, ono, kao ono, za ideale ginu budale, ali imao sam neki ideal, jebote, pa i to je nešto, ono. Nije bilo bitno, ne samo ja, nego cijela moja generacija se može s tim ponositi. Stvarno smo, ono, eto, imali sreće da u tom sudjelovamo. Sudjelujemo i sudjelovali smo, ono, kako je ko mogao, ono. Neko je mogao, ono, dobro pucat, neko dobro svirat, a neko je mogao i srat. Eto. A što psujem, jebote, morat ćete sve ovo rezat. Ali, znaš, ono, kad emocije krenu, onda moram upstovati, moram. Eto. U programima Hrvatske televizije, naravno, bit će i dalje lijepih i novih i starih domotvornih pjesama, a mi ćemo naše druženje završiti s jednom koju, siguran sam, dobro poznajete. Srdačan pozdrav svim hrabrim braniteljima Lijepe naše i svima vama, štovani gledatelji. Domovino, želimo ti miran san. Zakon je kao burda, pa se po njemu kroji sve po zakonu, samo izbroji i začepi pravu ruku, to je lako. Kod nas bit najlažljiv je zajebat zakon, zajebat sve nas, ma nema problema. Zakon je pun rupa poput goblena, pa vezi sliku, za sebe rođak je priku, baci gost pasima šta nose palice. A ja bi samo htio radit, pošteno zaradit, imat nešto u banci, da me ne hrane starci. Život je bjedan, al se ne da. Nisam gladan ni žedan, krpim se iz tjedna u tjedan. I teško je nama šta bi tili bit ljudi. Parimo nenormalni, ludi. Al smo oni šta se bore i kad je najgore. Dio smo faune i flore, imamo ljubav i more. To nam ne mogu otret, kod nas drugi vitar puše. Ne mogu se kople do nas sitne duše. Šta guše gusto maglo, lošeg emotivnog naboja. Na plemenskom su stupnju razvoja. Ili oni šta dobro podmazanih analnih otvora. Voze linijom najmanjeg otvora. I nema digniteta. Nema poštenja, oče naši zdravo Marije su cijena oproštenja. I nema općeg dobra, samo vlastita torba i dupe kriminalcija. Svi šute babci, suci, franci, policajci, jer su rođaci u istoj stranci, ista banda. A mi smo stranci u vlastitoj zemlji zbog ljudskog šljama. A mi smo stranci u vlastitoj zemlji zbog ljudskog šljama. Lipa naša silovana. Heroji, ne premaju na puške ni pištolji, samo čisto srce. Ili ček se ne boj.